Lokalno, Podravsko gradi. Dobar dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije potvrđen jedan novi slučaj bolesti COVID-19, a trenutno su aktivna 1173 slučaja. Ozdravilo je 217 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 64 pacijenata, od kojih je 11 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminule su 4 osobe s pozitivitetom na koronavirus koje su u kliničkoj anamnezi imale i druge pridružene bolesti. 3 preminule osobe nisu bile cijepljene protiv koronavirusa. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 je potvrđena kod 13.863 osobe. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Već 6. godinu zaredom grad Đurđevac će isplatiti sredstva prigodom božićnih blagdana za pomoć starijim osobama slabijeg imovinskog stanja s područja grada Đurđevca. U gradskom proračunu su osigurana sredstva za prigodno blagdansko darivanje. Imamo prigodno darivanje starijih, odnosno umirovljenika rođenih prije 1.1.56. godine koji imaju primanja manja od 2000 kuna. Oni u narednih mjesec dana mogu u gradu podnijeti zahtjev i bit će im osiguran prigodan dar od 200 kuna povodom nadolazećih blagdana. Osim toga, tradicionalno se darivaju poklon paketima i potrebiti oni koji su socijalno ugroženi, objavljen je i poziv da se prijave takvi građani. Obići će se i domovi za starije udomiteljske obitelji, kako se to već tradicionalno radi povodom blagdana, jer grad Đurđevac stvarno pokazuje da je socijalno osviješten i da vodi brigu o potrebitima, o socijalno ugroženim skupinama, ali isto tako i onima koji brinu o onima koji su socijalno ugroženi. Rekao je gradonačelnik Hrvoje Janči za Podravski radio. Prijave za božićnicu se zaprimaju najkasnije do 20. prosinca na popunjenom obrascu uz koji je potrebno priložiti. Svi detalji dostupni su na web stranici grada Đurđevca. U mjesecu borbe protiv ovisnosti u gimnaziji dr. Ivana Kranjčeva Đurđevac nastavljaju s provođenjem projekta Zajedno protiv pušenja u kojem sudjeluju od 2011. godine. Ciljevi ovog projekta koji je osmislila Liga protiv raka Koprivničko-križevačke županije su promicanje kritičke savjesti o štetnosti pušenja te promoviranje zdravog načina života i važnosti očuvanja zdravlja. Da bi procijenili i usporedili rezultate najnovijih istraživanja u raširenosti pušenja i stavovima o pušenju u srednjoškolskoj populaciji, planiraju napraviti online anketiranje učenika svih srednjih škola uključenih u projekt. Rezultati ankete su dobri pokazatelji prema promjenama u društvu koje se vide i u mijenjanju stavova učenika o štetnosti pušenja, a rezultate ankete će predstaviti krajem svibnja povodom Svjetskog dana nepušenja. Krajnji cilj projekta Lige protiv raka je smanjenje pušačke populacije srednjoškolaca uz promociju očuvanja svojeg i tuđeg zdravlja. I ove školske godine planiraju sada već tradicionalnu 6. akciju Vježbom protiv ovisnosti, koju će voditi profesorica tjelesne i zdravstvene kulture Iva Avirović. Važan element projekta je da se kroz rad s učenicima osvrne i na problem raka te drugih ovisnosti koje su prisutne u populaciji mladih. Proučavaju i nacionalne preventivne programe te obilježavaju značajne ekološke datume, a ove školske godine planiraju debatu s učenicima o konzumiranju alkohola i cigareta te njihovom štetnom djelovanju na zdravlje. Voditeljica projekta u Đurđevačkoj gimnaziji su pedagoginja Jasna Horvat Vlahović te profesorica Irena Tišer kao koordinatorica projekta ispred Lige protiv raka Koprivničko-križevačke županije. U suradnji s općinom Virje, udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Virje je 18.11. obilježila dan sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje, odnosno 30. godišnjicu okupacije tih gradova. Duž cijelog mjesta Virja su zapaljene svijeće, a i u svim ostalim mjestima općine branitelji su zapalili svijeće. Prisjećanje na žrtve uz molitvu ispred župne crkve u Virju predvodio veličasni Marijan Kovačić, a molitvi su se pridružili branitelji i ostali stanovnici. Zbog sve prisutnih epidemioloških mjera, adventsko vrijeme općina Pitomača ne može obilježiti kako je to običavala, već samo upriličuje sljedeće. Svake subote adventa 27.11., 4.12., 11.12.,
I 18.12. na Trlju kralja Tomislava u 18.30 upalit će se svijeće nade, mira, radosti i ljubavi. Sveti Nikola će u ponedjeljak 6. prosinca u 15.30 ispred kinodvorane podijeliti darove dječici do 6 godina starosti, a koja ne pohađaju ni školu ni vrtić. Djedice Bijele brade, djed Božićnjak, čekat će svu dobru dječicu 19. prosinca u vremenu od 14 do 16 sati ispred turističke kućice na Trgu kralja Tomislava u Pitomači. Mladi influencer, youtuber, glazbenik, reality zvijezda, bivši kuhar i vizažist Marko Kukurin ništa ne skriva, ni svoje pravo ime, ni seksualnu orijentaciju. Objavio prvi singl Luda je noć, a svemu što radi i planira ispriča u emisiji Neki novi klinci u programu Podravskog radija. Teško je to predstavljanje zato što imam veliki širok spektar svega i što radim, ali evo, rekao bi da je Marko Kukurin jedan umjetnik koji je eto rođen u Puli. Eto, bavio sam se plesom preko 10 godina, pjevanjem se bavim preko 14, slikam, crtam, evo, šminkam se, unazad godinu dana sam završio vizažističku školu, tako da evo, svega i svačega imam. Rekao je Kukurin i dao savjet na kraju. To je najveći problem, što ljude strah se u biti napraviti taj korak ka svom nekom putu i svoje nekoj želji i svom cilju. To mi je baš žao i nadam se da ću, evo, ako bilo ko ovo gleda i sluša, a ima želju, i nebitno tome da li je dečko ili cura, naprosto go ahead, napravi taj korak, naprosto mislim da uvijek trebamo slijediti svoje snove. Zaključio je Marko Kukurin u emisiji Neki novi klinci u programu Podravskog radija. Cijelu emisiju pogledajte i na našem YouTube kanalu. Udruga Mali princ Đurđevac sudjeluje na ovogodišnjim danima otvorenih vrata EU projekata u razdoblju od 20. do 30. studenog. S ciljem informiranja i motiviranja javnosti o projektima koji su u trenutnoj provedbi i koji su uspješno provedeni, a financirani su iz fondova iz Europske unije, osmislili su videozapis o svom iskustvu. Videozapis o svim europskim projektima, ciljanim skupinama i korisnicima, načinima provedbe, cilju i vremenu provedbe te o svemu što su naučili iz realizacije svakog projekta nalaze se na Facebook stranici udruge Mali princ Đurđevac. Kultura. Glazbeni sastav Gorbonuk Kloštar Podravski nastao je prije 5 godina. Ima 6 članica i djeluje na području cijele Hrvatske. Gošće emisije su predsjednica Biljana Šokec i voditeljica i tajnica Anita Đipalo Saraga. Mi se sastajemo pod nazivom Glazbeni sastav Gorbonuk unazad 5 godina. Ovo je zapravo 5. godina našeg djelovanja. Nekako 2016. godine je krenula spontano ta inicijativa, kako smo mi bile većina nas članice zapravo crkvenog zbora mladih Benediktus, župe Kloštar Podravski. Postojala je potreba za održati nekakve nastupe u lokalnoj zajednici, obogatiti svečanu sjednicu prilikom dana općine glazbenom točkom, nastupati na nekim izložbama, pa su nas pozivali da izvedemo himnu, da izvedemo neku pjesmu i tako zapravo spontano evo nastalo i naše okupljanje pod nazivom Glazbeni sastav Gorbanu. Rekla je između ostalog Anita Đipalo Saraga. Više poslušajte i pogledajte u emisiji Podravska periska u programu Podravskog radija danas u 17.30. Uz očuvanje kulturne baštine članovi Kuda Delovi uključeni su i u humanitarni rad, a jedna u nizu aktivnosti je i zajednički županijski projekt Ti me držiš, u koji su uključeni s udrugom Šinterice Dobra srca. Tako su zajedno u Novigradu Podravskom održali promotivnu aktivnost na edukativnom pultu uz poučne knjižice i brošure. Promovirala se važnost kastracije, udomljavanjem i pravilna briga o ljubimcima, a kao jedino rješenje u borbi protiv napuštenih životinja, besplatna je do kraja godine. Projekt financira Koprivničko-križevačka županija. Kuglači Graničara odigrali su zadnju utakmicu prvog dijela sezone druge Hrvatske kuglačke lige Sjever. Na Kuglani u Zaboku izgubili su od Obrtnika iz Krapinskih Toplica rezultatom 5,5 naprema 2,5 i sa 48 čunjeva razlike.
Domaćin je imao inicijativu tijekom utakmice, iako su Picoki dobro odigrali, ali zbog manje srušenih čunjeva izgubili bodove. Najbolji igrač u redovima Picoka bio je Vinko Šostarec s 538 srušenih čunjeva, a još su igrali Antun Bionda s 527, Ivan Buković s 525, Dražen Vugrin s 518, Zdravko Lovašen s 516 i Zdravko Vokšan s 515 srušenih čunjeva. Graničar je polusezonu završio na četvrtom mjestu s 10 osvojenih bodova, a nastavak natjecanja kreće 15. siječnja iduće godine. Danas se okuplja hrvatska ženska rukometna reprezentacija i odlazi na pripreme u Poreč za nadolazeće svjetsko prvenstvo u Španjolskoj, koje se održava od 1. do 19.12.2021. godine. Reprezentacija će u Poreću trenirati do 30.11. kada kreću put Španjolske. Iz redova Podravka Vegete na ovom su okupljanju Ana Turk, Elena Popović, Larisa Kalaus, dok je na pričinom popisu Korina Karlovčan. Na popisu stručnog vodstva su tehnička direktorica reprezentacije Ljerka Vresk, te trenerica Snježana Petika. Svojim reprezentacijama su se nakon posljednje odigrane utakmice na u ovoj kalendarskoj godini pridružile i Dijana Mugoša, Bianca Maria Bazaliu te Julija Dumanska. Vrijeme. Za kraj vrijeme danas i vrijeme sutra. Vrijeme danas prevladaće oblačno, povremeno kiša, a može biti i obilnije oborene. Najviša dnevna temperatura je od 4 do 9 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra umjereno i pretežno oblačno. U prvom dijelu dana kiša još na istoku i jugu zemlje, u gorju mjestimice i susinžica i snijeg, poneprije u višim predjelima. Potom prestanak oborine, stanjivanje na oblake te postupno razvedravanje. Vjetar slab i umjeren, sjeveroistočni i sjeverni u prvom dijelu dana, na udare mjestimice i jak. Najniža temperatura u unutrašnjosti od 3 do 8, u gorju je nešto malo niža, u Dalmaciji od 6 do 11, na Jadranu i najniža temperatura od 8 do 13, a najviša dnevna od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.